Svatko od nas vjeruje da je dobar. Svatko od nas na neki način voli Boga nekako, ali voli li ga itko doista? Ako slijedimo neke rituale ili radimo nešto drugo, približavamo li se zapravo Bogu? Pogledaj samo one svećenike koji su se sastali i razgovarali, navlače nekakvu odjeću, ukrase i sve ostalo. Jesu li zbog toga postali bliži Bogu? Ljudi su ih postavili na čelo najviše službe, oni su svojevrsni Božji namjesnici na zemlji, ipak znali Bog za to. I zar oni kao ljudi ne razumiju da ih Bog ni ne poznaje? Oni razumiju i znaju. I iznutra su jednako tužni jer donose odluke koje su daleko od onih koji bi trebali donositi i čine stvari koje su daleko od onoga što bi Bogu bilo ugodno. Jer rade u interesu organizacije. Dok svaka organizacija, ako je financijski zainteresirana, no što je te svećeničke organizacije zanima prije svega financije, jer ih to čini konkurentnima, daje im veću moć i sve ostalo. Zar nije tako? Ali kako se služenje Bogu može zamijeniti za novac? Jednostavno pitanje. To jednostavno znači prodati se Sotoni ako govorimo njihovim jezikom, nije li tako? Ako se netko svađa, prijatelji moji, zašto smo danas, oprostite, u takvoj situaciji? Ako religije postoje tisućama godina, jednostavno pitanje. Ili sam u krivu, u čemu griješim? Nisam li u pravu u vezi toga? Kad bismo imali prave religije i prave sljedbenike proroka, istinske, a ne one koji glumataju svojom odjećom, frizurom ili bojom papuča, ne one koji se bave teatralnošću kao što bismo se mi trebali sjećati da su se tada događale takve i takve stvari, tako stotinama ili čak tisućama godina nastavljaju improvizirati, igrati neke igre i teatralnost, gdje je tu Bog? I tjeraju svoje stado da se boji Boga, a ne da ga voli. Zašto? Jer oni sami ga ne vole. Oni vole Sotonu koji im daje moć i novac. Budimo iskreni. Jednostavno pitanje. Cijelo vrijeme postojanja borili su se za imovinu, za prihode, za novac. Jesu li se međusobno borili za spas duša? O čemu pričaju ako ih poslušamo? O problemima i situacijama koje imaju iznutra, o tome da su nekima neke stvari uskraćene, drugima druge i stalno se vode neki ekonomski sporovi. Znaš što je tako? Brinuli se zapravo i govorili o spasenju ljudske duše, barem u tom smislu. Samo usputno, između ostalog, tu i tamo. To se podrazumijeva. I od čega žive? U što ulažu svoju pažnju? Ipak, oprosti, to su vođe. A drugi slijede njihov primjer. Kako oni glume u kazalištu, tako glume i njihovi sljedbenici. Ljudi su ljudi. Kad vide tu teatralnost na sceni i sami se upuštaju u tu teatralnost. Kasnije dolaze Bogu i počinju tražiti i moliti. Dolaze Bogu kao džinu. Na to su navikli. To je magija koju su proroci zabranili. Ljudi dolaze tražiti što? Ono što je smrtno, raznu imovinu, bilo što zamislivo, ali ne Božju ljubav. Dok je jedino možete tražiti od Boga je njegova ljubav. Proroci mogu biti primjer za to. Jesu li oni zapravo išta tražili od Boga? Nisu. Oni su dostigli njegovu ljubav. Nakupili su je i rekli su da je to jedino što ih približava njemu. To je jedini način, reći ću jednostavno, prijatelji, cijeli svijet. Mislim, naš život razvija se iznutra prema van. Ako želimo nešto postići na ovom svijetu, moramo nešto dati iznutra prema van. Moramo trošiti energiju, vrijeme i sve ostalo iznutra prema van, da bismo nešto zaradili. Ali ako želimo postići život, ako se želimo približiti Bogu, ako zaista želimo steći život vječni, onda naš razvoj ide izvana prema unutra. Upravo suprotno, čak se i cijeli materijalni univerzum razvije iznutra prema van, neprestano se šireći, dok put do Boga ide u suprotnom smjeru. Drugim riječima, iz svih naših briga i svega idemo u dubinu sebe, unutra, u onu točku gdje postoji život.
To uključivanje života koji je u nama od Boga, jedino tamo su Božja vrata i nitko, niti jedan, oprostite, svećenik vam ih ne može otvoriti. Nitko ih neće otvoriti osim nas samih, jer se spasenje zavrijeđuje. Zavrijeđuje se kroz Božju ljubav, kroz služenje Bogu. Tako su učili proroci, zar nije tako? I velika je radost što u svijetu ima puno ljudi, zaista puno ljudi, uglavnom ljudi iz Alatre, koji razumiju tu vrijednost života i razumiju situaciju koja se događa u svijetu i koji cijene život drugog čovjeka, brinu za život drugog čovjeka i daju dobar primjer, zarazno dobar primjer za druge ljude. Svjetlost rađa svjetlo. To je istina. I hvala Bogu, puno je prijatelja koji su s nama, koji stvarno osjećaju i teže svjetlu. Po mom mišljenju, to je jako važno, posebno u ovom trenutku. I to se ne smije zaboraviti. Jednostavno ne smije.